Koliko je Passat prihvaćen i omiljen kod kupaca najbolje govore prodajni rezultati. Jedno je jasno, Passat je jedan od najuspješnijih Volkswagenovih automobila, a da bi ostao privlačan kupcima i u narednom periodu, Volkswagen je prvo donio odluku da ga ponudi u najtraženijem izdanju, ali i da mu udahne novu energiju gdje je god to moguće, krenuvši od platforme. Istina je da sve što vidite poniklo je na MQB Evo platformi, ali pametnom preraspodjelom, kako tvrdi, dobili su se neočekivani prostorni kapaciteti. Već kada smo predstavljali novu generaciju, osmu generaciju Passata, rekli smo kako je njegovo lice usklađeno sa modelima iz ID porodice. Odatle nam dolazi i oblikom prepoznatljiva prednja svjetla, ali i prednja lajsna koja će sadržavati dnevnu LED diodu. Međutim, vrlo bitna stvar kod ovog modela jeste da je zbog svog varijanti izdanja automobil dobio i mnogo bolji koeficijent otpora vazduha, koji sada mjeri svega 0,25. Novi Passat narastao je u svim smjerovima, a ponosno nam otkrivaju činjenicu da mu je međuosovinsko rastojanje čak 5 cm veće nego kod modela koji mijenja. Također su nam rekli i kako su ponosni na činjenicu da zbog toga što je Passat porastao u svim smjerovima, sada može ponuditi nevjerovatno veliki prtljažnik. I iako su mu, kako iz VW-a kažu, glavni konkurenti Mercedes C klasa, da dobro ste čuli, automobil s premium segmenta, ovakav prtljažnik nema čak ni Mercedesova veća sestra E klasa. Dakle, VW sa novim Passatom puca na visoko. Inače, Volkswagenovi predstavnici su za vrijeme prezentacije otkrili kako za glavnog konkurenta novom Passatu računaju Mercedes-Benzovu C klasu i BMW serije 3, dakle premium igrače. To bi onda trebalo mnogo reći i o tome kako je Passat unaprijeđen na svim poljima, a dobrim dijelom u to smo se uvjerili u Nici. Interijera što se tiče i kod Passata je sve novo. Također je kompletna kabina presvučena mekanim i na dodir ugodnim materijalima. A multimedija je povjerena MIB-u četvrte generacije, koji raspolaže čak i ChatGPT funkcijom. Dakle, sa Passatom sada možete i razgovarati. Multimedija se kod najjačih paketa opreme reprodukuje na 15-inčnom ekranu. Ja kad se samo sjetim prije nekih 20 godina, mi smo se u raj furali ko će imati ekran kompjutera u ovoj veličini, a danas se takvi ekrani mogu naći u ovakvim automobilima. Okruženja što se tiče, sve je revidirano. Ručica mjenjača premještena je sa centralnog tunela na tunel mjenjača i ovdje se dobilo mnogo prostora za različite pretince u koje se mogu smjestiti mnoge stvari. Tu je naravno konekcija i preko USB-C kabla kojim se mogu puniti određeni uređaj, prenosivi uređaj u automobilu. Ali i prostor koji kada se zatvori, a kada se nalazite na nekom parkiranom mjestu, može poslužiti kao nosač laptopa. Onih 5 cm većeg međuosovinskog razmaka maksimalno je iskorišteno po pitanju prostranosti, a to je naročito osjetno na stražnjoj klupi, gdje se mjeri upravo 5 cm više prostora za noge. Ozbiljno je povećan broj opcija komfora i funkcionalnosti poput masažne opcije u sjedištima, grijanja, ventilacije te podešavanja u čak 14 mogućih smjerova, ali i novi nivo komfora na koji ne utiču samo ergonomska sjedišta, već novi materijali, debljina stakla kod jačih paketa opreme gdje je kabina obložena i sa više izolacijskih panela, pa je nivo buke značajno reduciran. Dobra vijest za ljubitelje dizelaša je da nisu ukinuti iz ponude. Odluka je ostala na tome da se zadrži 2.0 TDI koji će biti u stanju isporučiti 121 ili 150 konjskih snaga, te ih slati na prednje točkove. Interesantno rješenje je dizelaš sa 190 konja, koji ima i stražnji pogon, jednako kao najsnažnija verzija TSI motora od 2 litra uz 261 konjsku snagu. Osnovu bi i dalje trebao učiniti 1,5 litarski ETSI sa 150 konja uz sistem deaktivacije cilindara u ciklusu za vrijeme floating režima vožnje. Elektrificirani Passat će se oslanjati na plug-in hibridnu tehnologiju koja u kombinaciji 2.0 benzinca i elektromotora nudi 201, odnosno 268 konjskih snaga uz autonomiju od oko 100 km bez kapi potrošenog benzina, zahvaljujući 19,7 kWh bateriji. Svi mjenjači su automatski i sa tehnologijom Shift-by-Wire. Kod plug-in hibrida raspolagat će sa elektrifikovanih 6 stepeni prenosa, dok će druge jedinice imati 7 brzina.
Sreća je što smo imali priliku upravljati dizelašem i uživati u predenju tog prljavog energenta, dok nas bez ikakve muke svakim pritiskom na papučicu gasa zaprepasti isporukom snage, ali i pogledom na podatak o prosječnoj potrošnji. Naprosto nije nam jasno zašto svi takvo savršenstvo pogona ipak guraju iz ponude. Kada pomenu smo ponudu, da još otkrijemo da o cijenama nije bilo konkretne priče, osim da će biti otkrivene sa zvaničnim dolaskom Passata na lokalna tržišta.